dan, poštovani gledatelji, pratite Vijesti plus TV1. Pregovori predstavnika HDZ BiH i HDZ 90 s jedne strane i stranaka potpisnica platforme predvođenih SDP-om i SDA s druge strane o formiranju vlasti u Srednjebosanskom kantonu ni jučer nisu rezultirali dogovorom. Stranački dužnosnici nisu se čak uspjeli dogovoriti ni koja je vlada zakonita. Platformaši su formirali svoju vladu, ali je visoki predstavnik poništio ovu odluku. Naredio je povratak ranijih ministara. Na nedavnoj skupštini imenovao je novo rukovodstvo u koje su ušli kadrovi dva HDZ-a, a jučer se očekivao dogovor o novoj vladi. Do toga ipak nije došlo. Nastavak sastanka zakazan je za sutra. Činite, možete li nam varati kako imam neki približeni stavova? Evo, mandatarom vijeća ministara, naravno. Ne, pa mislim, ja sam pošao da popijem kavicu, kapućino da budem precizniji, a sa Draganom... Ja sam bio pošao vamo. Jest, eto, Dragan je krenuo vamo, dakle idemo tamo, eto. Do koliko će trajati sastanak? Ne znam, je li nam Sulejman gleda? Evo vidite kako smo se približili. A račun javne ustanove Domovi zdravlja tjednima je blokiran, zbog čega bi Domovi zdravlja mogli zatvoriti svoje vrata za pacijente. Zbog blokade računa njihovi zaposlenici nisu i niko ne zna kada će dobiti plaću, a izmirenje ostalih obveza je blokirano. Umjesto rješenja ovog problema, bivši direktor javne ustanove Dom zdravlja te direktor Zavoda za zdravstveno osiguranje međusobno se optužuju za velike gubitke novca. Direktor Domova zdravlja Slobodan Trnenić ponudio je uposlenima u ovoj ustanovi da do kraja godine primaju 80% plaće, bez toplog obroka i karte, da bi se pokrio dug prema farmaceutskoj kompaniji Bayer. 2100 uposlenih ne pristaje na ponudu direktora Trnenića, jer kažu, već godinu dana primaju 10% manju plaću, a ne znaju gdje je taj novac. Nemamo jednostavno prilike da s tim čovjekom razmijenimo, a da javnost vidi šta je to, čemu je problem. Samo razlika topli obrok i regres. Za 2008., 2009. i 2010. taj spor iznosi negdje oko 5 miliona maraka. Nemaju ni materijala za rad, a Trnenić tvrdi da je sve to politička igra, kako bi odstupio sa funkcije. Pokrenuta je čitava hajka u režiji sindikata, anonimnih pisama, napada ministara, blokade računa, kriminaliziranje mene, samo da dam ostavku. Podsjetimo, nakon što je Slobodan Trnenić raskinuo ugovor sa kompanijom Bayer, uputio je zahtjev Uredu za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine da izvrši analizu poslovanja domova zdravlja od 1998. do 2001. godine. Revizija je pokazala štetnost ugovora s Bayerom te je podnesena krivična prijava protiv Mahira Tokića, Mahmuta Džape i Senada Hasečića, direktora Intermedikala, zbog sumnje zloupotrebe položaja i vlasti. Istraga je prekinuta zbog nedostatka dokaza, ali je ponovo pokrenuta 2005. godine i još uvijek je u toku. A Glasgow Rangersi, za koje nastupa naš Saša Papac, nisu uspjeli da se plasiraju u sljedeću fazu natjecanja u okviru Lige prvaka. Bolji u dvomeču od Rangersa bili su igrači švedskog Malmea. Grupnu fazu Lige prvaka neće vidjeti ni Partizana. Dinamo je skupo platio prolaz u posljednju fazu natjecanja. Ruku je slomio BiH reprezentativac Mehmed Alispahić. Glasgow Rangersi iznenađujuće su izgubili prvu utakmicu trećeg pretkola Lige prvaka na svom stadionu od švedskog prvaka Malmea, pa im je u uzvratu trebala pobjeda da bi prošli u play-off fazu takmičenja. Škoti su već u ranoj fazi utakmice ostali sa 10 igrača, a put slačionice je već u 18. minuti morao Whittaker. Ipak to nije omelo sa igrače Saše Papca, koji su samo nekoliko minuta kasnije, preko Nikice Jelavića, došli u vodstvo. Čak i sa igračem manje Rangersi su vrlo dobro stajali na terenu sve do 66. minute, kada je i drugi igrač škotske ekipe isključen. Ovaj put to je bio Bougera. Samo 7 minuta kasnije i Malmeo. I još o vremenu. U našoj zemlji danas umjereno oblačno vrijeme sa sunčanim periodima. Tijekom dana povećanjem oblačnosti mjestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Nešto više padavina očekuje se u sjeverozapadnim dijelovima. Najviša dnevna temperatura od 24 do 30, a na jugu zemlje do 32 stupnja. Toliko u Vijestima plus TV1. Ostanite i dalje uz naš program. U nastavku pogledajte emisiju Moje sunce. Hvala za pažnju i doviđenja.